Možete to isključiti? Analni alpinisti i rektalni svinjači ste vi. To ste meni ukrali. Ovo je sramota što se događa u Hrvatskoj. Moja je djedovina ispod jezera, a vi se ovdje sada brinete... Potpredsjednice vlade. ...zločina i iseljavanja... Potpredsjednice vlade. Nemojte mi to davati. Potpredsjednice vlade, ja vas molim, ovo se ne možete se ovako... Odlazi. Bih htio reći gospodinu Glasnoviću da u mojoj familiji niko nikada nije bio u partiji, ali ću vam reći da nismo ni pobjegli u Kanadu i 30 godina se sakrivali u Kanadi kao vi. Imate prvu povredu Poslovnika. Imate povredu Poslovnika. Majmune jedan. Kolega Glasnović. Ti si Molim vas. govno jedno. Kolega Glasnović. Imate... Nisam ja pobjegao nigdje. Evo, nek nosi sve i gotovo. To gušta oko 150 kuna i ja ću vam ih sad uručiti. Vi se možete u miru s njima igrati. Ne, drug. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Kolega Ljubić. Kolega, Ajmo od početka. Zastupnik Hrvoje Srboljub Zekanović. Ponovit ću, dakle, Hrvoje Srboljub Zekanović. Uvažena kolegice, upozorio sam kolegu Brstića da se koristi srpskim jezikom, upozoravam i vas isto. Pokušajte, trudite se malo govoriti hrvatski, uplatite sebi neki tečaj. U Hrvatskom saboru se govori u hrvatskom jeziku. Evo njemu smeće koje je ispalo iz auta od Vrgorca do Sinja koje sam prikupio. Kolega Bulj. Grmoja. Reći da ste smeće je malo. Slali ste ih centrima za socijalnu skrb, zato jer odbijaju cijepiti svoju djecu. To se više neće događati, gospodine Brkić. Neka samo šalju, ja ću vikati na sav glas, šutjeti više neću. Meni se čini da ste i malo frustrirani. Održali ste tu moralno predavanje i onda se ponašate kao huligan. 24 milijuna kuna, s tim se moglo radnike isplatiti Đure Đakovića, oni